jedan. Dijana, dobrodošla na tvoj, iz malo druge perspektive, prodani makeover u prodajnom trening centru. Danas u malo drugačijem izdanju, danas ću koristiti ovu moju pametnu ploču kako bi ti dao detaljan feedback na ono što sam vidio kad smo se zadnji put prije tjedan dana vidjeli. A da podsjetim i tebe i mene i sve koji ovo gledaju, zadnji put smo biti krenuli sa analizom. Prvo smo vodili pravi prodajni razgovor, Da, gdje je Dijana zaista pokušala stvoriti od mene potencijalnog klijenta za svoje usluge i svoja rješenja. Ja sam imao 7 dana prilike da napravim jednu vrlo detaljnu analizu, poslao sam ti izvješće, vidjela si ga. da. A koliko sam ja shvatio, ti si imala priliku pogledati video. Ne jednom, nego 2 puta. Oba dva puta ću napraviti ovako. Pa mi reci kako je bilo. Užas je sebe gledati, katastrofa. Ono, i prvi i drugi put moram ti reći. Tako da, Da, a valjda reci mi, ćemo, da, reci, imam pitanje sad. ajde. I prvi put sam te pitao odmah nakon razgovora, znaš, koliko si bila blizu sebi. Kako to Da, inače radiš. Sad kad si sebe ne jednom, nego 2 puta pogledala, kako bi sad odgovorila na pitanje koliko si bila blizu sebi? pa puno manjom brojkom. A, dobro, ok, Da se obično iskrenim. čovjek kad vidi sebe, pomalo onda i revidira tu svoju ocjenu. Da, S moje strane, zadatak je bio, to sam ti rekao i zadnji put, da pokušam u tebi upaliti onaj prodani autopilot, kako ga ja zovem. I ti ćeš mi onda reći jesam li uspio, jer mi ćemo sad više manje zajedno gledati tu snimku, prepoznavati ključne trenutke kod ona 3 odgovora, što je ono što radiš dobro, što je ono što ne radiš, a mogla bi, i što je ono što radiš, a trebalo bi prestati. Pa ćeš mi ti onda zaista reći, to nisam ja, to ne bi tako inače stvarno nikad radila i ne radim. I onda će reći, ok, ti najbolje poznaješ samu sebe, ili ćeš reći, znaš Danijele, činjenica je da mi se to događa. Krenut ćemo uvijek od te nekakve prve linije gdje ćemo se dogovoriti je li to neko refleksno ponašanje koje se uobičajeno događa ili je to bila posljedica toga što smo vodili razgovor na onakav način. Jel može? može. Ok. Još jedna mala najava šta ćemo mi to zaista danas raditi za tebe i za sve koji nas sada gledaju iz ove čudne perspektive. Prvo ćemo malo se pozabaviti tvojom pripremom za prodajni sastanak, jer si to napravila. Onda ćemo gledati zajedno video, pa prepoznati one trenutke i u trećem dijelu ovog našeg današnjeg druženja ćemo se opet pozabaviti malo tvojom prodajnom strategijom. Ti si mi poslala i pripremu, poslala si mi nekako svoje smjernice vezano za strateško promišljanje prodaje kad su u pitanju ono što je to što ti nudiš da je jedinstveno i kome se obraćaš. Tu bi ti već volio dati neki input koji će ti biti koristan, pa da na tome radiš sljedećih tjedan dana. Kako ti Super. to zvuči? Meni super, odlično. Odlično. I meni. Ok, ajmo onda krenuti. Dakle, Može. sad ću ja sam već otvorio tu negdje, pardon, ne to, nego idemo tražiti whiteboard. I evo ga, i ovo ću ti ja isto kasnije poslati. Naime, poslala si mi svoju pripremu. Ako se sjećaš, dobila si 10 minuta vremena da Tako je. se pripremiš na neki običajni način kako to inače radiš. I ja sam tu tvoju pripremu pročitao i ono što sam zaključio jeste da si napravila jako dobru pripremu na jednom od područja koji ti mogu biti interesantni za pripremu. Ja bih ti sad volio pokazati ostala područja za koja nekako iz iskustva i promatrajući sve druge prodavače, bilo ih je stotine i tisuće u ovih 20 i kusur godina, koja su to još područja koje ti mogu biti od koristi u datom trenutku. Ne moraš ih pripremiti sva, međutim kada prepoznaš da je područje interesantno i korisno za tvoj nadolazeći sastanak, da uzmeš i to u obzir. Dakle, nadam se da sad evo ja nešto prisuckam i da ti vidiš što ja Vidim. pišem. Odlično. Inače nisam baš, i to svi moji sudionici treninga znaju, moj rukopis ima prostora za razvoj, ali evo radim na tome. Dakle, pričamo o pripremi za prodajni sastanak. Ova priprema, ja ju zovem složenom ili kompleksnom pripremom. Daću ti nju, iako se ona u biti ne koristi svaki put. Ova priprema u svom punom obliku je nešto što koristiš kad imaš izuzetno važne sastanke. Ono one in a lifetime chance, što bi rekli braća Ameri, ili je nešto što vodi ka nečem krupnom, velikom,
i tako dalje. A u datim trenucima kad imaš neke sastanke koji su manje važni, pod navodnicima manje važni, ili nemaš vremena, onda se odlučiš za neko od ovih područja za koje smatraš da će biti najvažnije na tom sastanku. Dakle, krenimo redom, draga moja Dijana. Ono što si ti napravila u pripremi, jako lijepo. Obratila si se i posvetila si se onome što ja zovem postojeće relevantne informacije. Dakle, govorimo o analizi svih tebi dostupnih informacija o meni kao budućem sugovorniku. Ti si gledala financijske podatke, poslovne podatke, baze podataka, vidjela si moje poslovanje, ukratko ono što je dostupno preko različitih servisa. Otišla si možda na web stranicu i tako dalje. Dakle, bavila si se sa mnom. I to je bilo jako lijepo. I većina prodavača ima tendenciju da se tu dobro ili barem pripremi. Ako ne dobro, onda ipak uđu koliko toliko. Ti si to stvarno dobro napravila. Pod postojeće relevantne informacije spadaju sve, kad kažem relevantne za taj sastanak ili taj projekt, a koje ti mogu pomoći da bolje uđeš u sastanak, da se još bolje pripremiš. Ponovit ću, poslovne, financijske informacije, likvidnost, poslovna povijest između nas ako je postojala ili nije, s kim rade, ko tamo radi, pa čak i na nekoj neobaveznoj razini ko su ti ljudi i tako dalje. Taj dio je dobro napravljen. Ajmo dalje. Imaš li pitanja? Ne. Ok. Sad dolazimo do nečega što je malo nedostajalo. Dakle, u pripremi i sljedeće područje koje ti može biti interesantno je da razmisliš o temeljem postojećih relevantnih informacija koje si prikupila i analizirala, što bi ti moglo biti A. tema, B. prijedlog ili C. jedinstveni prodajni argument koji ti prepoznaješ temeljem onoga što znaš o budućem sugovorniku ili klijentu. Dakle, ovdje ću ti ja međutim staviti jedan veliki upitnik. Što misliš, iz kojeg razloga? Ne znam. Dakle, ovo što ti sad radiš kad određuješ temu, prijedlog ili jedinstveni prodajni argument temeljem postojećih relevantnih informacija jeste u najboljem slučaju predviđanje, a u najgorem pretpostavka. Što znači da bi ove stvari trebalo provjeriti. Još jednom. I to provjeravaš na samom sastanku. Dakle, ne trčiš pred rudo i kažeš ja sam sad došla razgovarati o toj temi, idem ja sad tu temu ovdje probiti po svaku cijenu, nego prije svega ideš provjeravati. A kako se to radi, evo pokazat ću ti. Dakle, to je sljedeće područje pripreme. Znači, temeljem postojećih relevantnih informacija što je to što bi mogla biti tema, mogao biti prijedlog s naše strane ili što bi to bilo jedinstveno u našoj ponudi da bi drugoj strani bilo interesantno. S tim da je to predviđanje, a ne činjenica. I tako je treba tretirati. U suprotnom skačemo možda sami sebi u usta ili kažemo, kako ono kažu, hop pa skočimo ili tako nešto. A ovo je jedan dio koji ćeš izvući, ekstrahirati iz postojećih relevantnih informacija. Ok, pitanja? Odlično. Taj dio mi nije baš bio jasan u pripremi. Znači, što je to što zaista ti dolaziš k meni? Vidjet ćeš kasnije, stavila si dosta veliki naglasak na kreditiranje. Da, to je bilo ono što bi moglo tebi biti zanimljivo. Pomislila sam kad sam ja gledala, zato sam te ispitivala. Obično je i duža priprema i duži razgovor. Jer Istina. I onda ti se dogodilo da si inzistirala na nečemu što možda meni nije prioritet. Tako je. Znači da ti je tema otišla u pravcu onoga što ti misliš da bi za mene bio i prijedlog i razlog. Dakle, tu želimo kroz pripremu sebe malo usporiti i učiniti samog sebe opreznijim kod toga. Međutim, kako ćeš, i to je sljedeće područje pripreme, kako ćeš ti tu pripremu, zaista taj dio pripreme vezano za temu, prijedlog ili jedinstveni prodajni argument provjeriti? Time što ćeš se pozabaviti sljedećim područjima, a to je u biti priprema analize. Dakle, ono što želiš je da pripremiš analizu. Priprema analize ide u dva smjera.
koji info mi nedostaje. Iz svih relevantnih informacija te informacije nisam izvukao. Tipa, je li Bičanić već uzimao kredite ili, me shvaćaš, dakle, ono što nisi Znam, mogla pitam ja. saznat prije. Tako je. Ta priprema opet nije bila prisutna u ovome svemu. Pretpostavljam da je negdje u glavi. A doćemo još do toga je li bolje imati pripremu u glavi ili na papiru. A, druga stvar koju želiš ovdje kroz analizu pripremiti jeste da vidiš ovo tu i to da provjeriš. Ovu temu. Htjela sam danas doći s vama razgovarati recimo o kreditiranju. Kako vam zvuči ta tema? Ili prijedlog koji ja imam je da započnemo suradnju na području X. Kako vam se to čini? Ili ono zbog čega nas klijenti angažiraju je naša brzina. Kako ste vi zadovoljni, koliko je to vama relevantno. Dakle, tu negdje ćeš ići provjeriti prije nego što skočiš i kažeš hop, je li to ono što je drugoj strani relevantno, da staneš na vrijeme. Jer može se dogoditi da nije. Dakle, analizu pripremamo kao treće područje pripreme. Ok. I onda imamo četvrto područje, a to je cilj za sastanak. Dakle, što bi ti voljela? Ajde ovako, Dijana. Zamisli da ja radim za tebe u prodaji. Jel može? Ja sam Može. tvoj prodavač. Ok, ide ti super i odlučila si riskirati na ludog Bičanića i zaposliti ga da ti radi prodaju. I ja imam neki sastanak u X firmi dolje u Splitu i ti me pitaj me koji mi je cilj za taj sastanak. Daniel, koji ti je cilj današnjeg sastanka na koji ideš? Danas idem predstaviti naš portfelj Dijana, portfelj usluga toj firmi. Čuo sam da su trenutno u postupku nekog investiranja i želim im predstaviti ono što mi radimo. E sad, Dijana, da li bi ti mene pustila sa ovako definiranim ciljem? Baš ne. Iz kojeg razloga? Pa, zato što mislim, ideš samo sebe predstaviti, ali moraš imati još nešto, da li dogovor za sljedeći sastanak, da li dogovor istražiti koju uslugu bi mogao odmah ugovoriti u nekom periodu. Znači ne samo dobar dan, ja sam taj i taj, nudimo to, doviđenja, nego. Tako je, u pravu si. Ne bi ni ja sam sebe pustio. Ideja čitave priče je da cilj mora biti definiran iz perspektive onoga što želimo da druga strana poduzme. Šta Da. god to bilo, ali da je mjerljivo u prodajnom procesu, da ih pomiče korak naprijed prema konačnom cilju, a to je neka suradnja. Od toga da imamo novi sastanak, pa do toga da se dogovori nekakav sastanak s nekim iz financija. Dobro je imati nekoliko varijanti ciljeva, posložiti ih po nekom redoslijedu, tako da minimalno barem izvučeš nešto iz sastanka, a da to definira ono što tebi predstavlja pomak u čitavoj priči. Dakle, govorimo o onome što želiš da ja napravim ili druga strana u sastanku. I to je negdje ostalo u tvojoj glavi i onda cilj često postane rezultat snalaženja. Znaš, šta da napravim? A ovako kad ti sebi kažeš moj minimalni cilj za taj sastanak je to, onda daješ sve od sebe da barem minimum izvučeš iz toga svega. Onda je puno jasnije djelovanje u sastanku. Dakle, to je četvrto područje. Sljedeće područje je nekakva agenda za čitav sastanak. Naravno, sad će se ti na mene naljutiti sa pravom i reći Bičaniću, dao si mi 10 minuta, alo, šta ti misliš? Ja ti mogu 10 minuta. I bila bi u potpunosti u pravu. Ponovit ću, ja sam dao 10 minuta samo da vidim šta će refleksno izaći s tebe kad imaš malo vremena. Izašla je potreba da se jako dobro pripremiš što se tiče postojećih relevantnih informacija. Ništa drugo kao refleks nije izašlo van i onda ja uz malo rizika krećem od ideje da ova područja nisu tako refleksna u tvojoj pripremi. Okay. Koliko su ova prva? Ne znam, hoćeš li se složiti? Pa, da. Refleksno mi je ono prvo istražiti sve šta mogu. Da. Ali sad, da, ovo ostalo je u glavi. Plivaj. Da. Kad kreneš, baci se, plivaj i improviziraj, to bi bilo tako. Zato smo mi, ali uskoro bi trebao, evo malo reklame, uskoro bi trebao izaći nova varijanta našeg planera za prodajne profesionalce, koji je kao rokovnik sa svim ovim točkama jasno definiran, tako kad se čovjek priprema da zaista ima neku formulu ili podsjetnik na to na što misliti kad se pripremaš. Ali agenda je nešto
što ti pomaže, ja bih rekao, i neki prodavači to rade fantastično. By the way, ova sva područja nisam ih ja izmislio. Ok, To je ono što sam pokupio od svih područja na kojima se svi prodavači s kojima sam radio pripremaju. Neki prodavači su jako dobri u osmišljavanju agende, kako planiraju voditi sastanak, što im daje osjećaj kontrole, da će stvar završiti kako oni zaista i žele. Dakle, agenda je ono što ću na početku, što ću prilike u sredini, što ću na kraju. To radimo ne zato što će to tako biti, nego što povećava šansu da će tako biti, a sam razgovor je uvijek vrlo nepredvidiva stvar. A agendi se vraćamo kako bi zadržali kontrolu. Još jedna stvar za koju ti nisi imala vremena, sigurno bi to napravila vjerojatno, je da bi donijela, kako ja to zovem, dokaze i činjenice, materijale, primjere. U tom slučaju možda neke materijale vezano za onaj kredit koji si spomenula, kalkulacije, nešto što će ti poduprijeti kada dođe trenutak da pričaš o svojim jedinstvenim prodajnim argumentima ili prijedlozima. To je ono što nosimo sa sobom kao podrška trenutku kada krenemo argumentirati ili da moramo nešto dokazati ili tako dalje. Još jedno područje koje je izostalo, onako barem refleksno, je otpor. Koje otpore ja očekujem u tom razgovoru? Što je to što bi Bičanić mogao navesti kao razlog zašto ne želi? Njih obično izvlačiš iz iskustva i iz pripreme ovih postojećih relevantnih informacija. Šta misliš, evo sad kad se vratimo u razgovor prije samog razgovora, u vrijeme prije samog razgovora prošlog tjedna, što misliš da bi Bičanić mogao imati kao otpore prema suradnji sa tobom? misliš prije nego što smo uopće počeli razgovor, da sam išla Da. to Ajmo sad, razmatrati? ko da se razgovor nije dogodio. I ti znaš da ćeš sa mnom voditi razgovor prodajni. Što ti govori iskustvo, intuicija? Koje ću ti ja eventualno otpore pružiti? Cijenite da su te financije nejasne, nepoznate, da se ne da s tim zafrkavati, recimo. Ono. Ok, ako ti želudac, intuicija i predviđanje govori da će to biti, onda to otpori, onda ćeš ovdje navesti, ok, koje otpore očekujem kod Bičanića i koje ću taktike koristiti da se eventualno s njima uhvatim u koštac. Najbolje vrijeme da se čovjek bavi otporom sugovornika je prije samog razgovora. Ok, Kad jednom krene razgovor, onda se postavlja pitanje hoćemo li znati reagirati na pravi način, to je da li ćemo morati reagirati, a reakcija je uvijek puno opasnija nego od preventive. Tako da, taj otpor je nekako izostao u onom tvom dijelu na što refleksno misliš. I na kraju, još jedna stvar na koju neki prodavači stavljaju naglasak u svojoj pripremi, a to je odnos. Ono, dobro. kako ću izgraditi odnos s tom osobom? Kako ćemo kliknuti? To ide od onih banalnih, do onih rokovnik i kemijsku, pa do puno detaljnije, složenije razrađenih planova kako s nekim izgraditi odnos. Odnos u razgovoru ili odnos sa osobom s kojom ćemo razgovarati se može, ajmo reći, graditi planski kroz pripremu. Znaš, ono tipa vidjela si da sam ja, ne znam, bio sad na TEDxu. Pa ideš me namjerno pitati kako je bilo na TEDxu. Da jednostavno pokažeš interes za mene kao osobu. A s druge strane, odnos se može graditi situacijski, na licu mjesta, pružiti se prilika, kao što ćeš vidjeti da je bilo, i onda odreagiraš i onda u tom trenutku kreneš graditi odnos jer ti se pružila prilika za to, a ne znaš u biti trenutak prije šta bi to moglo biti. Dakle, ovo je priprema i jedna mala domaća zadaća za tebe. Kada sljedeći put budeš imala sastanak, a imat ćeš ih, zamolit ću te da napraviš pripremu sa ovim područjima. Ne kažem da moraju biti sva, a volio bih da prođeš sva i kažeš ok, koja od ovih su mi potrebna za sastanak koji sad imam. Nekad može biti ova područja, nekad ova područja, sve zavisi na što ćeš, što ti slijedi u samom prodajnom razgovoru. Pa mi to napiši i pošalji. A kad već smo kod pisanja, ja moram priznat sa teškom mukom da meni jako teško ide pisana priprema. Kako ti? Meni je recimo lakše. Eto, Ono, vidiš. pogledati i napisati,
ostane mi, dok pišem, to mi sve ostane negdje tu, tako da Ljubomoran lakše. sam, ljubomoran sam, moram priznat na tebe. Am, jer ja sam neki impulzivac i godinama sam se pripremao što se kaže u glavi, dok nisam shvatio koliko mi to košta. Tako da mi je drago da tebe sad ne moramo uvjeravati da je pisana priprema kvalitetnija, ako imamo vremena za nju, od mene. Ako da, samo zahtjeva vrijeme, jel? Da, jer pisana priprema ti donosi mogućnost da posložiš misli, pisanje je kreativan proces, u konačnici pisanjem bolje pamtiš. Razlozi za pisanu pripremu su mnogostruki i drago mi da to radiš, tako da ti neće past teško da mi pošalješ svoju pripremu. A da Mhm. malo razradiš ovu istu na ova područja. Dakle, ova priprema Da, je ovakva vrsta priprema, ova je zovem duga i kompleksna, još jednom za stvarno važne sastanke, ona i treba vremena nekad, a nekad trebamo odlučiti šta ćemo maknuti od tih područja jer nam u ovom trenutku za taj sastanak nisu važni. Eto, feedback vezano za pripremu. odlično. Drago mi je. Ajmo onda dalje. Sad je vrijeme za ono čega si se bojala zadnjih 7 dana, a Ma to to je... ide video, možda ide video analiza. Da, ide video. Naime, sad ćemo podijeliti, ja ću podijeliti video koji smo snimili i koji prikazuje naš prodajni razgovor na ekran, tako da ga vidiš ti i ja i konačno svi koji budu gledali ovu snimku. I zaustavit ćemo video kad ja poželim nešto komentirati ili ti, ne moramo pogledati čitav video, tražit ćemo one neke ključne trenutke koji upućuju na one odgovore koje smo tražili. U čemu si dobra pa da radiš još više, što ne radiš a mogla bi i što radiš a trebalo bi prestati. Sad bi se video trebao pojaviti na tvom ekranu. Ti mi molim te reci je li tome tako. Je, tu je, stiga. Odlično. I krenut ćemo. Ideja ove analize je da, ja sam stvarno napravio detaljnu sekundu po sekundu analizu, a ideja je da pronađemo odgovore i da ti dam primjere i da je to bude temeljno ono na čemu ćemo raditi kad je u pitanju tvoje umjeće vođenja prodajnog razgovora sljedećih 10 tjedana. Ok, duboko udahni. Ja ću također. Krenimo. Dakle, ja pustim, komentiram i ti sa mnom samo digni ruku ako želiš nešto komentirati. Može. Krećemo. Let's go. I zainteresirati me za svoje... Ok, ajmo malo vratit. Evo ga. Sad, nakon što ste pripremila, draga Dijana, vrijeme je da vodiš sa mnom razgovor. Razgovor ćeš voditi od sad i nadalje. Dakle, ne glumimo, ne izmišljamo situacije. Od ovog trenutka pa nadalje ti pokušavaš na mene utjecati. Ajmo malo gurnut naprijed. Ekstra primamljivo. Ti ne spadaš u te skupine, ali evo, u principu dobar, evo, idemo iz početka. Tako ti njega, ovo je. Joj, muke ti ježeve. Muke ti ježeve, tako ti mlijeka u prahu, šta je meni on trebalo? Je. Nema problema. Ali ja hoćem sve vas dobar dan, Ciliću, ja dobar dan. Može. Hvala što ste Dobar me dan. primili, kao što ste vidjeli, bavim se poslovnim savjetovanjem, pomaganjem u financiranju, u vođenju poslovnih knjiga, u strukturiranju. Vidim da imate i firmu i obrt. Da. Jeste li možda razmišljali o nekakvim investicijama sad u narednom periodu? Ok, evo ga. Dakle, umjeće koje si sad demonstrirala i koje mi se svidjelo jeste da nisi upala u onu zamku idem sad reći sve što mogu. Napravila si nešto što ja zovem intro, kratki pitch, predstavljanje, argumentiranje, čisto da zadaš ritam i da me usmjeriš ka tome zbog čega si došla. Nisi upala u zamku da kreneš u monolog. Jako mi se sviđa. I s druge strane, sad dolazimo do onih stvari koje bi možda mogle biti nešto bolje. Što si ti meni ovdje opisala? Kratko sam išla predstaviti se. Ukratko. Da, ti si meni ovdje objasnila što radiš prije svega, nešto malo kako to radiš, ali ono što nedostaje za onako vrlo interesantnu metodu privlačenja pažnje da mi objasniš zašto. Na što je to da se fokusiraš odmah na benefitu u prvih nekoliko riječi ili rečenica.
jer time ćeš dodatno privući pažnju. Ne znam ako znaš, ali evo ja uvijek ljudima sugeriram da pogledaju ili pročitaju onu ili video ili knjigu njegovu od Simona Sineka koja se bavi, ili tema je Start with Why. Univerzalno, generalno korisna ideja i filozofija argumentiranja. Ne znam da poznaješ njegovu ideju od Start with Why. Dakle, pogledaj na YouTube, piši Simon Sinek, ima on svoj govor, ima i knjiga odlična. Ja ljudima kažem da je to stvarno nešto čega se treba držati, u konačnici je zdravo narodski logično, da ćeš prvu stvar koju ću spomenut ćeš ono što je dovoljno snažno da ljudima privuče pažnju, navede ih na razmišljanje. Tako da bih ja tu otišao samo da promijeniš redoslijed. Idi razmišljaj, ali to vratimo se nazad, još moramo odgovoriti na pitanje zašto s tobom. Kad budeš znala zašto s tobom, s time ćeš puno bolje baratat ovdje i na početku. Znači, da se samo rekao, mi brzo rješavamo vaše zahtjeve za financiranje. Znači, nešto što će tebe, barem u tom pravcu da ide da te diferencira od drugih i privuče pažnju. I onda sad u sljedećem koraku si ti odlučila da će financiranje biti tema razgovora. Tako je. I to te malo odnijelo. To je bilo krivo, je. Slažem se. Pa vidi, da si ti 100% sigurna da je tome tako, nema ti ko šta zamjeriti. Međutim, nisi bila sigurna. Dakle, ja bih ovdje išao općenito kakvi su vam trenutno planovi, pričajte mi o vašem poslovanju, znaš, malo generički ili šire perspektive da bi ona otišla nekamo. A ovdje ideš s pretpostavkom da je baš financiranje ono što trebaš i ajde, to još je okej. Samo ti kroz čitav razgovor inzistiraš na financiranju. Da, bilo mi je u glavi da moram tebi nešto prodati, da je to zadatak. A i vidiš po ovom uvodu mom, vidiš da ja smišljam tu i plivam šta ću, kako ću, Da, i onda da je ti se neobična počele događati, situacija. da, počele su ti se događati neke stvari koje u konačnici otežavaju da zaista shvatiš što bi meni bilo potrebno. Ali do toga ćemo uskoro doći. Dakle, ovdje za sada lijepo ideš u planovima za ulaganje i odavdje krećeš ti u priču o financiranju. Znaš što, Dijana, prošle godine, mislim, ja sam ti mali, to jest mikropoduzetnik, tako da moja ulaganja nisu nikad nekakva ogromna, mislim, sve zavisi šta čovjek definira kao ogromno. Prošle godine smo imali investiciju od nekih cirka 8.000 eura u trgovini samo Oštro. Ne znam da daš, to je trgovina i servis za motorne kosilice, pile i trimere. I tu smo kupili jedan uređaj za servis u vrijednosti od, kažem, 8.000 eura. To smo išli putem kredita. Uskoro će i biti otplaćen taj kredit kroz par mjeseci. I to je to. Sad nekih velikih planova za daljnje ulaganja nema. Čisto. Sad dolazimo do onoga o čemu smo već ranije pričali. Zbog te moje potrebe da se fokusiraš na ono što ćeš reći sugovorniku sljedeće, dogodi se i tebi i meni i svima da propustimo indikacije da postoji razlog koji bi eventualno bio temelj za daljnju odluku o promjeni. U ovom slučaju je bilo ovo moje, nemam velikih planova za ulaganje. Pogotovo sam to naglasio. Dakle, naglasio si svaki put sve šta se moglo nešto dodati. Pa dijelom je to je stvarno istina. Ja sam ti iskreno odgovorio. S druge strane, opet sam se morao postaviti kao tvoj trener i vidjeti hoćeš li ti reagirati na to. Zato sam možda malo naglasio nešto, čisto da vidim jesi li ti sa mnom. Jer vidi, sad ću na trenutak početi stopati šeranje i otvorit ću opet naš whiteboard, pa ću ti pokušati objasniti na što sam mislio. Ti si bila isto tako na onom webinaru za neprodavače, pa ti ovo neće biti novo, ali s druge strane će ti biti dobar podsjetnik. I svima koji gledaju, dosta važna indikacija na što radimo u prodajnom razgovoru. Dakle, zamislimo da je ovo, ja uvijek kažem, zgrada u obliku slova T, koju mi gledamo iz ptičje perspektive. Sjećaš se toga, ali tako? I ti stojiš ovdje, a ja stojim s druge strane zgrade.
E sad ja krećem od pretpostavke da je ova zgrada, s obzirom da vidim zid ispred sebe, zgrada koja je u nekom pravokutnom obliku, ti s druge strane znaš da je ta zgrada ipak sigurno nije pravokutna. I sad se postavlja pitanje kako ćeš ti, a to ti je posao, mene navesti da promijenim mišljenje, promijenim perspektivu i zaista shvatim da je to tako kako ti kažeš. To je metafora za taj pokušaj utjecanja u prodaji. Da bi se to uopće dogodilo, a uskoro ćemo doći do toga, nama treba nešto što ja zovem odnos. Jer bez odnosa kvalitetnog temeljenog sigurnosti i otvorenosti ti ćeš jako teško utjecati na mene. O tom potom. Ono što se sad dogodilo je da si ti napravila onu operativnu analizu, pokušala kroz analizu doći na moju stranu, kakvi su vam planovi za financiranje, poslovanje i tako dalje. I onda ti dobiješ neki odgovor. I onda ti ja kažem, i zato mi to zovemo ping na radaru, pojavi se točka na radaru i ja kažem nemamo velikih. I to kako sam ja to naglasio, ping je obično nešto, znaš, ovaj ping ti je nešto što upućuje na to da postoji preklapanje između tvog prijedloga i mog razloga da ga prihvatim. I to je debelim dijelom i dobrim dijelom posao prodavača, da prepozna te pingove. Pošto se tebi i meni i svima dogodi da se bavimo svojim mislima, te nam stvari prođu ispod radara i ne pojavi se ta točka na našem ekranu, metaforički rečeno. I to je recimo jedna od stvari, pozitivna vijest je, to se da uvježbati, osvijestiti, i to je nešto na čemu ćemo raditi u sljedećem razdoblju. I ja ti garantiram, pretvorit će se u osobu kojoj ništa neće promaknuti. Ali ništa. Najvažnije je s tvoje strane sad temeljna ideja, a to je stvar discipline i odluke, a ne umijeća, da kada druga osoba govori, uistinu je slušaš. To je možda najveći izazov. Kako maknuti vlastite misli. I to uvijek iznova želiš i moraš napraviti. Tako da ćemo na tome raditi, uvježbat ćemo da ti ta odluka stvarno padne što lakše. Dobro, to je bio trenutak u kojima smo se bavili sa... Znači imali smo argumentiranje, jako lijepo, intro pitch, kratko, sviđa mi se, na tome lijepo možemo raditi, samo staviti naglasak na zašto. Analitika operativna dobra, ovo reagiranje na izjavljeno nam nedostaje, na tome ćemo raditi. Može? Može. Odlično, krenimo dalje. Ste razmišljali možda o modernizaciji i opreme postojeće ili koristite nekakve softvere, kao što vidjela sam da imate i consulting firmu, je li tako? Da, da. Tu trgovinu. Da. Nekakve informatičke opremu ili nešto, jeste razmišljali u tom? Sad je Java odnio šalu i sad je Dijana odlučila i postavljati pitanja i odgovarati na pitanja. Znaš, i sad je to opet, ona je opet, dobra je vijest, tipično ljudsko ponašanje u kojem mi nekako sugeriramo čovjeku što bi trebao odgovoriti na naša pitanja, postavimo nekoliko pitanja. Komunikacijski gledano, nije to tako, kako da to kažem, komunikacijski gledano nije učinkovito. Može proći, donjeći, ali trošiš se puno. Energije trošiš. Ovdje ćemo samo malo raditi na tome da smanjimo broj pitanja, postavimo jedno pitanje, ono glavno pitanje. U konačnici, vidiš, razgovor bi se skroz promijenio, da si ti mene pitala ako nemate velikih, koja su to mala. Koja su to male potrebe, točno. Od tog trenutka bi razgovor išao skroz drugačije i ti onda ne bi imala potrebe praktički, pod navodnicima ću reći, na silu usmjeravati razgovor negdje. Da, istina. Temeljna, ima jedna stara kineska poslovica koju se uvijek iznova rado sjetim jer sam je izmislio. I tako se ja to zezam sa ljudima. Ta stara kineska poslovica koju sam izmislio kaže, znači, dozvoli sugovorniku ili kupcu ili klijentu da ti pokaže kako ćeš s njim razgovarati. A to znači da želiš biti prisutna tu i sada u razgovoru. Od ovog trenutka, od 2 minute i 17 sekundi, kad sam ja rekao nemam velikih, tu se prodajni razgovor račvao. A ti si odlučila ignorirati to račvanje i nisi primijetila račvanje da se otvorilo i krenula si svojim putem. I sad kreće ta pomala borba je. sa mnom. Istina.
Znači, ali to se dogodi tebi, to se dogodi meni. Jer imaš jednu priliku u razgovoru, eventualno ako je ne iskoristiš, gotovo je. Mhm. Jer neće se ljudi samo tako lako otvoriti nama uvijek. Tako je. Jedna prilika ako se pojavi je super. Ajmo dalje. U smislu modernizacije, ili, na primjer, sad su vam baš aktualni krediti gdje možete dobiti 50% otpis glavnice, u slučaju da ne planirate smanjenje broja zaposlenih i uz dosta povoljnu kamatnu stopu. Vidiš, ja sam možda... Čisto Da. prilika ukoliko ste, ne znam, planirali... By the way, ovdje, ne znam da li je uvijek tako, ti procijeni malo naginješ prekidanju sugovornika. Ok. Ne znam, može biti da je nervoza. A dosta nervoze tu ja vidim. To mi Da. baš dosta nervoze. To Tako vidim. tako da ti procijeni je li to nešto što ti se događa češće ili samo uslijed ovakvih situacija. Ako se događa češće, trebalo bi kontrolirati. Iz dva Ok. razloga. Jedan je prekidaš me dok ti možda govorim ili želim reći nešto interesantno, drugo je ostavlja gorak okus u ustima sugovornika. Treba imati na umu da je ovo online komunikacija gdje se to zna dogoditi ne zato što želiš, nego zbog tehničkih uvjeta. Idemo dalje. modernizirati tu svoju opremu za snimanje, za izradu materijala i takve stvari, sad je to aktualno do potrošnje sredstava, no? Da. Pa sad si možda imala jednu moju bolnu točku. Ja sam nekako uvijek imao do sada običaj da ako god ulažem u nekakvu opremu... Evo ga, drugi ping na radaru. Bolna točka. Neistražen. Da, lako je reći Bičanić sad biti general poslije bitke, pa makar i vlastita bitka to bila. Ali evo opet jedan primjer što će se dogoditi tebi i meni, svakome ako nismo prisutni u razgovoru. Ti ne znaš šta se krije iza te moje bolne točke. Možda to tebi može pomoći za tvoj razlog, ne mora pomoći. Dovoljno indikativno, pogotovo još, ovo sam pokupio iz moje edukacije za coacha, trenutak u kojem ti se sugovornik izrazi na slikovit način, kroz metaforu ili bilo koji životopisan način je fenomenalan trenutak za daljnju analizu, jer reče meni moj čovjek koji me učio coachingu, Alan Žepec, da je metafora je prozor u svijet razmišljanja osobe. I kad ja kažem bolna točka, znaš, ili curi lova kroz prste, ili žulja me nešto u cipeli što se tiče mog poslovanja, ne znam što je. To su trenuci u kojima kažeš yes, idem ja vidjeti šta se krije iza te metafore. Jer obično ona znači da ulaziš negdje dublje u razmišljanje čovjeka. Tako da, ovo je već drugi put da se pojavio ping, a da ga nismo vidjeli. tehničke prirode i tako dalje, bi to sve financirao odmah i sad vlastitim cash flow. Nedavno sam nabavio novo računalo. Evo ova televizijetina u koju sad gledam pametna ploča, nju sam isto kupio doslovno vlastitim sredstvima. Nekako, može biti prvi put, osim onih teških trenutaka na početku moje poduzetničke karijere, kada je trebalo nekad doslovno uzeti kredit da platiš obveze prema državi. Da, razumijem, ali vi sada zapravo prvo štedite, ja? Odvajate novac i onda kupite opremu. Ovo je bio trenutak za što? Za pozabaviti se tim teškim trenucima na početku poslovanja kad se nije malo novaca za platiti obveze prema državi. Da. Da se razumijemo, neće se svi ljudi u svakom prodajnom razgovoru otvoriti. Biti intimniji što se tiče svog poslovanja i sebe samog. Tako da ti ne znaš. Međutim, kada ti se pruži ova prilika, onda ju treba iskoristiti. Jer evo, ja sam nekakav malo ekstrovertirani tip, da imam nekoga ko me radoznalo sluša poput tebe minutu, dvije, vjeruj mi da bi mi porasla na mojoj top ljestvici dragih ljudi. I to je trenutak kada, i to ćemo vježbati da prepoznaš taj trenutak, kada se on pruži. Ovo je tipičan dokaz da se prilika za izgradnju odnosa može pojaviti usred razgovora praktički, ne odmah na početku. Ok, idemo dalje. Koja vam treba. Jel? Da li bi možda postala neka oprema koja bi vama povećala profitabilnost, produktivnost, uštedila nekakvo vrijeme?
a za koju trenutno planirate da za godinu dana se odvojite, ali U ovom trenutku ja mogu izaći van iz prostorije iz razgovora. I Dijana sama sa sobom vodi ovaj razgovor. Je. Ne trebam ti ja. Stani više, stop, ti se gasiš. Da. već sad bi možda mogli raditi. Mislim da se razumijemo, indirektno, ništa u prodaji nije crno i bijelo. Ne volim podjele u crno i bijelo. Jer prodaja nije crno i bijela priča. Ovdje uvijek ima naravno nešto korisnog. Ti daješ do znanja da si stručna. Dobro. Jer očito znaš postavljati prava pitanja, čak i odgovore na ta pitanja, od stručnosti je nesumnjiva. Ali ono što te zeza ovdje je činjenica da ne daješ meni prostora da ja kažem svoje mišljenje. I to onda Ti idem previše objasniti to svoje pitanje, a trebala sam samo jedno, jel? Tako je. 5 minuta monologa, da, ok. I u konačnici analizu radiš zato što želiš shvatiti mene, a ne da dodatno shvatiš sebe. Tako da, evo, taj dio bi možda bilo dobro staviti pod kontrolu. I opet imamo nizanje pitanja i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Idemo još jednom načuti sada jednu situaciju, evo tu negdje, malo. Još jednom da ti potvrdimo da nam nedostaje ovog dubinskog reagiranja na interesantne izjave, da to ustvrdimo, da imamo na tome raditi, onda idemo dalje. Samo malo, stavit ću tu, evo tu negdje. Mišljati u tome da idemo u kupovinu. Koliko vam iznose najmovi sada mjesečno? S obzirom da se ovo snima, ajmo reći da su sasvim još uvijek pristojni i financijski ima smisla. Za sada još plaćati najmove umjesto ulaziti u neke velike kredite i rate kredita koje bi trebalo... Vidiš, opet, takve prilike želimo iskoristiti, jer nam daju mogući uvid u preklapanje prijedloga i razloga. Jednu lijepu stvar koju ti želim ovdje, to mi je tako super i vidi se da dolaziš, ti si radila u banci i vas su trenirali da vi budete neutralni u savjetovanju. Praktički vrlo ste oprezni. Tako je. I vidi se i to je nešto što je stvarno super i volio bih ti to ovdje potvrditi, to je nešto na čemu ćemo raditi. Da, to ti je sad... To mi se čini nategnuto. To ti je sad... Čekaj, tu negdje. Da mogu spavati mirno noću i da posla ima i da svijet ostane čitav i nemamo neku novu krizu, ne znam, 5000 eura. Mjesečno. Znači to bi mogli 24.000 eura godišnje, na 10 godina recimo 240.000 eura s kamatom nekih 200. Ili možete uopće kupiti taj prostor u rangu tih do 200, jel? Da, to ti je sad... Kvadrata mi se čini nategnuto, jel? Vidiš, ovaj jedan primjer, ima ih još, gdje ti u biti neutralna si. Neutralnost je jako dobra pozicija u datom trenutku u razgovoru jer ti daje priliku da se pokažeš da si stručnjak i C da ti je stalo do sugovornika. Ima tu još primjera koji ću kasnije pokazati, ali došlo je vrijeme da se suočimo sa prvom situacijom gdje ti ja pružam otpor. Jesi spremna? Jesam. Dovoljno će biti jedno da pustiš. Da, ima tu dobrih stvari i ima par indikativnih stvari. Svi se ne mora, jer ove rate, ne znam da će se ikad povećati, to je problem. Ove pa ne rate, nego najam. A druga stvar je odgovarajuća nekretnina. To je ovako još možda i veći izgled. Slažem se, ali ne znam na koliko ste tu potpisali ugovor. Vidiš, ova reakcija, slažem se, ali. Dakle, dajem ti časnu trenersku riječ da ću ti je izbrisati iz ponašanja. Ok, dobro. Pišem. Temeljna namjera je dobra. Izgovoriš i slažem se, ti negdje na podsvjesnoj razini pokušavaš neutralizirati moj otpor.
I onda ideš u ali argumentaciju za koju će ti svaki komunikolog reći da nije baš najlukaviji način nošenja sa ljudima koji se ne slažu s tobom, ali znači da se mi razlikujemo i da imamo suprotna razmišljanja. Čak i to mi je sad manje važno koliko mi je važno naučiti te kako iskazati istinski razumijevanje, jer ovo, slažem se, nije razumijevanje na istinskoj razini. I isto tako, što napraviti nakon toga? Znaš, u kojem smjeru ići? Sad ti ovdje inzistiraš na toj temi i time jačaš moj otpor. Dakle, trebalo bi odabrati neku drugu taktiku. Ti si dijelom i išla u dobrom smjeru, ubacila si novi argument kao taktiku, mogući otkaz najma, šta ako mi se to dogodi, igraš na neku, ajmo reći, emociju straha i nesigurnosti kod mene, a nažalost ta taktika neće donijeti odgovarajući učinak, jer sam ja u otporu. Dok su ljudi u otporu, ne slušaju nas. I na tome ćemo raditi. Evo, postaćeš stvarno jako dobra u upravljanju otporom. I dobit ćeš dozvolu od sugovnika da nastaviš, bez obzira u kakvom oni otporu bili. Sjeti se ove rečenice koju ti sad kažem. Ne možemo mi ljudima promijeniti mišljenje. Mi samo možemo dobiti dozvolu da nastavimo. Dok ne dođemo do promjene ili zaista kraja razgovora. A na meni je da ti pokažem kako to probati više puta, bez da nekome staneš na žulj i postaneš naporna. Jer ljudima za promjenu treba vremena. A da bi dobili vremena, mi moramo pokušati još jednom, uz njihovu dozvolu. Tako da, novi argument kao taktika mi se sviđa. Ono što nam nedostaje je ovo upravljanje otporom u prvoj razini na prvom koraku. Vidi kako me lijepo strašiš. Slušaj ovo. Možda ne bilo loše gledati nekretnine, jer vi nikad ne znate da li će najmoprimac možda odlučiti se ipak za mjesec dana vam otkazati. Bilo je takvih slučajeva. I onda ćete biti u situaciji da morate naći nekretninu, pa možda ne bi bilo loše bar početi gledati nekretnine po tržištu, da ne bi došli u taj cajtnik. Jer onda ćete morati uzeti... Jako lijepo igraš na emociju. Ti si svijet, naš ljude pokreću, opet, sigurno sam da će se složiti svi relevantni stručnjaci koji se bave tim područjem. Ljudi su prije svega emocionalna bića i emocije nas pokreću, a onda nam logika i naš kognitivni razum služi za pojašnjenje i opravdavanje emocionalnih odluka. Ovdje ti, jako to mi se sviđa, na tome ćemo raditi, ti želiš baratati mojim emocionalnim stanjima. Jako lijep refleks, Dijana, jako lijep. Ovo ti je snaga i na ovome ćemo raditi. Želiš još imati umjeće, utjecaj na moju pragmatiku, gdje više se obraćaš mojoj logici, želiš biti u stanju izgraditi svoju vlastitu vjerodostojnost. Sviđa mi se ovo što radiš. Jako lijep refleks. Ok, idemo dalje. Imaš li kakvih pitanja za sad? Je li ti ovo korisno? Je, ovaj dio upravljanja otporom me baš zanima. Da, za Iskreno. početak... Mislim, vidim da sam tu najtanja osim onih, neću pričati, bolje mi je mučati. Vidi ovako, dok ne dođemo do tog dijela, moj ti je savjet sljedeći. Ostani na shvaćam, napravi točku i postavi pitanje. Puno će ti biti bolje nego kontrirati, kako god. A onda ćemo mi doći na tu razinu gdje ćeš i to puno raširiti više. Imat ćeš veću i širu lepezu mogućnosti djelovanja. Jer postoji preventivno upravljanje, preuzimanje, reaktivno i tako dalje, o tom potom. Dobro, još jedna stvar. Vidiš, po prvi put došla je jedna situacija na koju sam ti namjestio, jer sam bio đubre, da vidim kako ćeš reagirati. Jer je to jedna tipična stvar koja nam se događa u prodaji. One su isključivo vezane za teme kao što je financiranje putem kredita. Ne, ali ti si mali, nikad. Tako smo... Vidiš, ja tebi sad postavljam pitanje o tvojim uslugama. To ću napraviti još jednom. Želio sam vidjeti hoćeš li biti radoznala po pitanju motiva, mog motiva za postavljanje tog pitanja. Jer iskreno ću ti reći, tijekom razgovora, slušajući te,
Još si ti rekla, daš, da si, mislim da sad ili kasnije si pokazala da se kužiš i u brojke i u poslovanje i sve. Moj primarni interes u ovom razgovoru na kraju ipak bio, meni treba neko da mi po prvi put pogleda moje knjige, a da nije knjigovođa. I ja sam tu nekako prepoznao razlog za daljnji razgovor, a tebi je to otišlo ispod radara. Znaš, kada ti sugovornik postavi pitanje, to je znak njegovog interesa i njegova molba da mu daš informaciju. I iza toga se krije možda još važnija stvar, a to je motiv. I ti taj motiv želiš istražiti. Pa čak ako je prilično jasan, istraži ga. Jer mi nikad ne znamo biti šta ljudi zaista misle kad nešto pitaju. Dolazimo do, evo još jednom 15:30, tvoja jaka snaga koju sam prepoznao, vidi se da si radila u financijskom sektoru. Nosti, stvarno će to biti godinu, 2, 3, 5, kupovati ići u tu investiciju velikog okrupnjavanja poslovnog prostora. Bilo bi dobro da su ti prije toga posložene financije na način da i bankarima budeš zanimljiv, da ti onda isprate tu tvoju investiciju. Tako da to ne bi bilo loše razmisliti, već početi raditi. Vidiš, sviđa mi se tvoj nastup ovdje, gradiš svoju vjerodostojnost i navodiš me da te vjerujem, jer teoretski bi ja ovo što si ti meni rekla mogao uzeti i raditi s nekim drugim. To je dio naravno tog neutralnog pristupa gdje ti daješ mi do znanja, hej, meni je najvažnija tvoja dobrobit. I jako mi se ovo sviđa, na ovo ćemo raditi. Inače, taj neutralni pristup ti, sjećaš se, pričao sam ti o onoj razini znanja i interesa zadnji put i trenutku. A da, Vidiš, tako je. evo jedna stvar koju ti želim pokazati sada. Dakle, vratit ćemo se sad samo kratko na whiteboard. I vidiš, ako sad malo napravim jedan rezime, ovaj odnos je malo izostao. Nismo stvorili baš okruženje u kojem bi se ja skroz otvorio. Analiza je na operativnoj razini dobra, ali dubinska i analiza i ovo reaktivno nam nedostaje, to će nam biti prostor za rad. A otpor se po prvi put pojavio negdje tu, mada on se može pokazati i ovdje kad on krene, i to će nam biti prostor za rast. Argumentiranje, ko što rekoh, kratka si, sažeta si, sviđa mi se, ne ideš mu noge, sviđa mi se, ono što želimo je naglasak na zašto i prije svega da ti argumentiranje bude spoj onoga što si spoznala o meni i o mojim motivima s onim što možeš za mene napraviti da se to preklapa. Trenutak ti se pojavljuje ovdje, kada ja prvi put provirim iza ugla. Ono što želiš, ako je to naravno moguće, nije uvijek, ono što želiš postići u razgovoru je da ti sugovornik na neki način, verbalno ili neverbalno, da do znanja, vidiš, o tome nisam razmišljao. O tome nisam tako razmišljao do sada, nisam to tako gledao, to mi je nova informacija. Ili meni je omiljeno ako mi kaže, vidiš, to je dobro pitanje. To znači da se kod tebe dogodila neka promjena, kod tebe kao moje sugovornice. Dakle, negdje želiš postići u razgovoru taj trenutak. Da ja tebi kažem, vidiš, Dijana, nisam o tome razmišljao. Ili nisam to znao. Jer nakon toga vrlo često, ako imaš sreće i umijeća, dođe i sljedeća izjava ili pitanje, a šta biste vi sad nama preporučili? Šta bi sad bilo najbolje? A šta vi to radite? To ti doslovno druga strana daje dozvolu da kreneš u argumentiranje. Taj dio ćemo pojačati. Da bi to pojačala, moraš biti u stanju baratati generiranjem trenutka. A za to je važno saznati koliko osoba ima interese za temu o kojoj želiš razgovarati, koliko znanja. Moja ti je sugestija da negdje u razgovoru, tijekom razgovora, negdje saznaš ili postaviš pitanja. Koji vam je prioritet, taj X o kojem želiš razgovarati? Ili recimo koliko ste upoznati s tom temom, ili da odsjetiš uglavnom i količinu znanja i iskustva s druge strane. Jer može biti da ta osoba, vidiš, pokazat ću ti. Dakle, imamo taj trenutak i sad zamisli da imamo osobu koja, ovo je znanje os. A ovo je sad, ja nisam siguran matematički, ali evo, nema veze, ovo je interes os.
I sad, ovo je 0, ovo je 100. I sad, ako vidiš, imaš osobe koje imaju jako puno znanja i imaju osoba koje imaju jako malo znanja. I imaš osobe koje imaju jako puno interesa i malo interesa i jako puno interesa. I tu ti se onda pojavljuju modeli kako s tim osobama pokušati generirati aha trenutak. I to ćemo raditi. Za sada je, rekao bih ti, najvažnije ono stalno shvatiti s kim ja imam posla. Je li to osoba sa puno znanja, je li to osoba sa puno interesa i obratno i tako dalje. Ovo što ti radiš, neutralno izražavanje, spada pod metode ponašanja koje su prilično dobre za ljude koji puno znaju, a ne žele. Za razliku recimo od onih koji ne znaju puno, a žele. Njima uopće ne moraš biti neutralna. Oni su ko vode žedni kad su u pitanju tvoje direktne instrukcije što napraviti. Znaš, da sam ja došao tebi i da mi treba kredit hitno, ne moraš ti meni čak ni prodavati, nego mi samo kažeš, Bičanić, ovako ćeš napraviti. Prvo ćeš napraviti A, B i C, pa ćeš to napraviti, pa ćeš to napraviti, onda odi tamo pa mi se vrati. I ja sav sretan što te imam u životu. A ovdje želiš biti, kao što si rekla da ti, bila recimo neutralna. Jer neutralnost privlači. Pa čak i ovaj sa puno znanja neutralnost privlači. Tako da taj dio ćemo razraditi, jako lijep refleks si tu pokazala. I super je za daljnji razvoj. Ok, idemo dalje. Stali smo kod argumentiranja. Vidiš, i sad završno pokazat ću ti da malo se pogledaju financije iz neke neutralne perspektive, mi se svidjela. Tako da, šta reći? Znaš, to kao da ti meni kažeš, Danijele, meni se sviđa ovaj tvoj trening, još ga nisam ni konzumirala, a sviđa mi se. I sad ja mogu odabrati dvije reakcije. Dijani se sviđa, super, idem joj pričati o tome. Ili ću reći, idem saznati šta joj se svidjelo. Zašto? I ovu reakciju imaš, sad želim razviti s tobom ovu drugu reakciju. To je ta radoznala reakcija. Čak i ako ti neko kaže nešto pozitivno, to nije znak da nastavimo pričati, to je znak da nastavimo pitati o tome. Otpor. Uskoro će se pojaviti otpor. Nije mi prioritet, ali ajmo o tome pričati možda na jesen. Možemo, kažem, jer ta tvoja investicija će biti sigurno više od 150. Pozitivna stvar, nastavljaš. Ja ko da nisam ništa rekao. Možemo mi na jesen. Sviđa mi se to, znaš, ajmo se onako praviti malo mutavi, znaš, sviđa mi se, temeljni refleks je dobar, ne odustaješ. To ti ja ne mogu pomoći, rekao sam ti zadnji put, to je karakterna osobina za koju je dobro imat. A otpor je ostao. Ja sam u glavi za odgađanje, ti jednostavno nastaviš, sad imamo već 2 ili 3 otpora koja su se uhvatila jedan za drugi i otežavaju da taj razgovor ide u pozitivnom i željenom smjeru. Tako da ovaj dio, što se tiče otpora, ponovit ću, tamo sam ti pojasnio na whiteboardu, je nešto na čemu ćemo također raditi. Ok, i onda mislim da smo došli negdje do kraja razgovora gdje si pokušala obvezati me. Ja da se to pogleda izvana, jer nije dosta nitko. Ajde da se onda čujemo na jesen, pa ćemo o tome porazgovarati kada se malo raši. Vidiš, i tu sam ti još jednom rekao da se treba pogledati izvana. Zadnja slamčica se pojavila, imala si 4-5 slamčica, nijedna nije povučena. A pazi, u razgovoru ako se pojavi jedna je zaista super stvar. Ali ovdje se ti ne daš, sviđa mi se, slušaj sad. Sad situaciju, vidiš, imamo ovaj prodajni makeover, pa upisi u PTC, pa korporativni klijenti, onako, baš sam sad zagušen. Razumijem. Ti ako želiš, možeš ti poslati prije podatke, pa ću ja to pregledati. Neću tebi angažirati, oduzimati vrijeme ništa. Pokušavaš opet. I tu si možda po prvi put došla blizu nečemu što se može nazvati pokušaj izražavanja, razumijevanja. Lijep refleks na kojem ćemo moći raditi, barem dio tog refleksa. Ja ću te ovdje opet, nažalost, jer sam đubre otkantat. Ali
ja trebam vrijeme neku za analizu, Da, pa ako da. želiš, dok se mi čujemo, ja ću to kontaktirati knjigovođu svoje suglasnosti, pripremi taj dio, pa onda se možemo čuti. Ja ću ti poslati, pa ti kad pogledaš, kad Dobro. prođe to ludilo, možemo se onda čuti. Što se mene tiče, nije loša ideja, ajmo pričati o tome, samo malo da se ja nisam uopće o tome razmišljam. Kužiš? Ma ne, samo nek se tebi sledi. Nisam znao šta ćeš mi prodavati, sad moram nekako, ali ima smisla, ima smisla. Eto, promisli. Hoću. E sad, dolazimo do kraja razgovora. Opet je tu bilo prilike za nešto analizirati. S druge strane, znaš, mnogi ljudi će mene pitati, i često mi pitaju, Danijele, kako da ja poboljšam svoju stopu realizacije? Imam osjećaj kao da mi nešto fali na kraju. I znaš, i ovdje tebi nešto fali na kraju. Iskreno ću ti reći da si sad ti pokušavala closat, dogovorit. Bi li uspjela? Ne. Da, ne bi. Ali nije stvar u tome da ti ne znaš zaključiti razgovor. Stvar je u tome da su prilike koje su se pojavile u razgovoru ostale neiskorištene. Na kraju da si otišla onim putem da to ima smisla i da ne radim velike nego male investicije ili slično, ko zna kamo bi razgovor odveo i na kraju možda uopće ne bi trebala closat jer bi ja sam rekao ajmo se opet naći. Tako da hvala ti na ovome, ovo je savršen primjer toga kako se ljudi nekad opterećuju time zašto im kraj nije bolji, umjesto da svoj pogled usmjere na neki drugi dio razgovora. Jer je u tom drugom dijelu razgovora nastao problem koji se pojavlja na kraju kao posljedica nedolaska do nekog željenog rezultata u prodajnom razgovoru. Tako da, evo ga, mi smo prošli kroz ključne trenutke. Kako ti se čini? Korisno skroz. Šta ti je bilo najkorisnije? Definitivno znam Ovako da- na prvu. Pa da, puno je, ne bih ja rekla tih malih slamčica, puno je gorila otišlo, da ih ja nisam vidjela. To, od te opterećenosti šta da, a i nervoze opterećenosti šta da te poslije pitam, ja? Da. Tu je bila ta, tako da sam nešto i svjesno puštala što si ti rekao, plivajući da vidim hoće li razgovor doći opet u nekom smjeru da ti nešto prodam, što je bilo skroz krivo, slažem se. Kako upravljati tvojim otporom, ne znam. To je... Mi ćemo ovo ponoviti, vidjet ćeš za 9 tjedana, bit ćeš puno bolja u tome. Tako je. Jedna mala molba, Dijana, sad, što se tiče prodajnog nastupa. Mi već sad želimo utjecati pozitivno na tvoj prodajni nastup, dok ne dođemo do sljedećeg ponedjeljka kad krenemo raditi ti, Dijana i ja zajedno. Uzmi ono što ti je bila sad najveća nekakva upaljena žarulja i lampica i pokušaj već sad to osvijestiti u svojim nastupima. Bilo to otpor da promijeniš reakciju, analitika da je produbiš, da si prisutnija u razgovoru, da definiraš što je to, zašto, a ne što i kako to radiš, što se tiče argumentiranja. I već sad osvijesti te trenutke u razgovoru. Ovih tjedan dana dok se ne vidimo. Može. Tako da već i sad u ovom tjednu, imaš li kakvih sastanaka ovaj tjedan, ali da su baš prodajnog karaktera, a ne operativnog? Sutra. Jedan. Izvrsno. Eto, prilika da se možda pripremiš i prilika da možda, ako želiš, napravi pripremu pa mi je pošalji. A što se tiče vođenja razgovora, uzmi si jednu stvar od ovoga što smo prošli i onako, moj ti je nekakav savjet, bez obzira na pripremu, bez obzira na sve što si napravila prije. Kad uđeš u razgovor, ulaziš otvorenog uma. Imaš ti tu negdje pripremu i to što ti želiš reći ili planiraš saznat. A s druge strane, ako nam to prekrije oči, onda nećemo biti otvoreni za prilike koje nam se pružaju, čak ako imaju veze s našom pripremom. Tako da onako, znaš, ja uvijek kažem, ima u tvojoj ulici sigurno dolje u Splitu neka stara baka koja voli onaj ulična... Video nadzor, Da. to. Znaš, ona znatiželjno gleda kroz škure, kroz zavjese. Ko ide, gdje, ko šta, koga posjećuje, ko je šta kupio, vidi ga ima novi auto, opa, nova ljubavnica i tako dalje. U šali rečeno, pomalo ta znatiželja, radoznalost neka bude prisutna u razgovoru. Da. I onda će već biti šanse za ono što želiš da se realizira puno veće. Odlično, ostalo nam je još otprilike 20 minuta vremena da ti objasnim, gledajući tvoju strategiju i tvoje argumente,
gdje ja vidim potencijal za razvoj, daću ti odmah i alate na kojima možeš početi raditi i već sad, a da ćemo ih produbiti onda sljedeći put kad se budemo vidjeli. Dakle, za pozicioniranje, to jest za definiranje, ajmo reći ovako, mi smo se sad bavili nastupom, vidiš, sad ću ti objasniti. Dakle, svaka prodaja ima 3 elementa na koja želiš obratiti pozornost. Prvo je tvoja ponuda. Znaš, u čemu je ona jedinstvena? Kako ćeš se pozicionirati? Što je to što ti donosiš na tržište da bi ljudi trebali prepoznat kao benefit? Onda kad to definiraš, a to ovdje pozicioniranje uključuje i kome ćeš se obratiti. Strategija govori o tome kako ćeš im se obratiti dugoročno i kontinuirano, a nastup je trenutak kontakta, da li telefonom, mailom, uživo i tako dalje. Mi smo se do sad pozabavili u ovih sat vremena cirka sa nastupom. Ajmo se sad pozabaviti sa tvojom ponudom. Jedan zadatak za tebe, a da ti, ja se nadam, bude od koristi, će biti sljedeći. Zamisli sljedeću situaciju. Ti želiš sebe pozicionirati na tržištu, što znači kome se obraćaš čime. Ili čime ćeš se obratiti kome. Možeš krenuti s jednog ili drugog kraja, zavisi. Ako stvaraš skroz novi proizvod, a nemaš pojma šta je to, prvo ćeš vidjeti šta tržištu treba. Ako tebe je druga stvar, ti si stvorila svoj proizvod i sad ideš vidjeti kome to treba na tržištu. Me kužiš? Dakle, ti sad ono što želiš napraviti jeste u prvom koraku, ovo pozicioniranje, prvi korak je sljedeći. Napravit ćeš ovako jednu tablicu. Ovo nije SWOT analiza za tebe i drugi koji će gledati. Ja je ovako napravim i četvrta ova dolje kocka mi ostane prazna. Dakle, znaš, idi se pitat, ali budi vrlo brutalno iskrena prema sebi. Gdje je to Dijana, to je tvoja ponuda bolja od onoga što klijenti imaju ili konkurencija im nudi. I to uvijek odgovaraš, ovo bi sad trebalo biti oko, iz perspektive te ciljane skupine ili tržišta, općenito. Šta je to? I onda ćeš reći, ok, to je, mislim da si rekla brzina, B može biti nešto drugo, C nešto treće. Odmah ću ti reći da ne možeš ovdje imati 15 stvari. Dobro. U realnosti, ako imaš jednu s kojom si istinski drugačija od drugih, je fantastično. Dobro. Ok, dakle, vidiš da li je to brzina, stručno znanje, šta god ti smatraš da je tvoj benefit koji donosiš ili karakteristika koju donosiš svom tržištu. Druga stvar koju ćeš se pitati jeste gdje sam ja apsolutno ista kao i svi drugi. Opet budi krajnje objektivna. I nemoj se maziti. Znaš, svi se bavite financijskim uslugama, savjetovanjem. Znaš, svi rade kredite, svi rade reviziju. Znaš, gdje sam apsolutno ista kao svi moji konkurenti iz perspektive i očiju moje ciljane skupine ili tržišta. Dakle, to onda može biti nešto što je D, E i F. I to odmah znaš da ne želiš trošiti puno vremena. Želiš biti sigurno da je tome tako, ali ja to zovem higijena. Na to ne možeš staviti naglasak svog poslovanja, jer to imaju svi, nema diferencijacije. I što misliš koje je zadnje pitanje koje si moraš postaviti? Kome točno? Sebi. Pa želiš se pitati gdje si to slabija u očima tog tržišta. Koja ti je mana? Zbog čega oni neće raditi s tobom? I to onda može biti G, H, ne znam, i I nešto. Moraš biti jako, jako otvorena tu. Jer moraš naći strategije kako se oko toga nositi. I strateški i kasnije u razgovoru. Jer to su razlozi zašto ljudi s tobom ne žele raditi. Dapače, ti već sad si u prilici provjeriti ovo. Znači, moj ti je savjet, ako imaš vremena, već imaš portfelj klijenata koji su s tobom radili. Kad jednom definiraš A, B i C, onda ih pitaj iz kojeg razloga ste se odlučili za mene. To je prvo pitanje. A drugo je pitanje s čime ste bili zadovoljni sad kad smo gotovi. I negdje bi to što oni kažu trebalo potvrditi ovo tu. Ili će te iznenaditi pa će ti reći nešto drugo.
Dakle, to želiš čekirati. S obzirom da već imaš klijente, oni ti to mogu reći svojim riječima, ali će te uputiti da li je to ili nije to to. A ako imaš, što bi rekli braća Španjolci, cojones, možeš i saznat zašto te ljudi odbijaju. Znaš, pitaš na kraju razgovora, ali to radiš iz marketinga, ne zato što ih želiš zadržati. Smijem vas pitati, a iskreno mi recite, iz kojeg razloga sad, a da je vezano za mene, nismo surađivali? Čisto da budeš sigurna. A sad ćemo se fokusirati na ove stvari. Na A, B i C, ok? Jer je to sad sljedeća stvar. Naime, kada si definirala A, B i C, a A, B i C to je ono gdje si ti bolja od konkurencije u očima sugovornika, moraš odgovoriti na 3 pitanja da bi validirala svaki od ovih. Dakle, i za A, i za B, i za C. Recimo, ti si rekla brzina, je li tako? E sad, znaš, nemoj se ljutiti na mene, Dijana, ali to svako može reći. Da, to sam i promišljala kad si mi rekao koji su tvoji jedinstveni prodajni argumenti. A opet su to argumenti koji i drugi govore. A zato moraš raditi na tome. Znaš, opet je moj savjet, imaš klijente, pitaj ih šta su oni to cijenili, zašto su odabrali tebe, a ne nekog drugog. Znaš, ako neko zna kupac, to jest klijent zna, ovo tu što ti radiš je samo osnova za dalju analizu. Negdje se želiš uglavnom pronaći u svom pozicioniranju. Ono što će tebe, recimo, ne znam, Danijela Bičanića na tržištu prepoznaju, evo, ti, zašto Danijel Bičanić, reci mi. Dobila sam preporuku. Ok, ali šta si to tražila u preporuci? Preporuku, bar da neko sa 20 godina iskustva u prodaji opet doživljava aha, moment s tobom, a druga stvar je bilo što sam išla to, pohađala sam tvoju onu jednodnevnu radionicu i tu si me baš oduševio, tu si me kupio. Čime? Time da si dobar u tom što radiš, eto, stručan i dobar je ono. Da sam ja tih edukacija, ali nijedna na ovaj način, tako da mi se svidio taj taj koji je to, Dijana, oprosti što te pilim, jako mi je važno. A kakav je to način? Kako ja to radim? Kako to radiš, to je bilo kompletno. Okay, upravo ono što si nacrtao te i sa svih, sa različitih kutova gledanja, jel? Sagledavaš tu prodaju to. Eto, rekla si jednu riječ kompletno, koja se dijelom preklapa sa drugim stvarima koje će neko reći o meni nešto. Ovo što sam ti sad pokazao, pogledaj još jednom ovu snimku, vidi kako pitat sugovornika, klijenta za razlog zašto. Nemoj se zadovoljiti prvim odgovorom. Ljudi će ti dati odgovor s kojima ne možeš ništa. Kad ti ode opet u dubinu, kad ti meni kažeš dobar si u 20, a šta to znači? Kojeg razloga? I onda ćeš doći, evo vidiš, ti si meni rekao da sam ja kompletan. I onda ti ja mogu sad dalje, šta to bi nosi kad sam kompletan, ali neću sad, nemamo vremena. Dakle, moj ti je savjet zaista, bit ćeš si jako zahvalna ako dođeš u kontakt s ljudima koji su te angažirali da ih pitaš A, zašto su te na početku odabrali i B, kad je sve završilo, s čime su bili zadovoljni. Ti imaš sad taj luksuz jer već imaš biznis, da si skroz početnik, onda bi drugačije radili. Ovako već imaš nešto iza sebe, pa ti to može biti podloga za analizu i tvoje pozicioniranje. Dobro, dakle, ajmo uzeti za brzinu, s tim da to moraš napraviti i za B i za C. 3 pitanja na koja moraš odgovoriti kad je u pitanju brzina jeste u čemu ili kako u čemu sam to točno brza? Šta to točno znači? Šta to točno znači da si brza? Tome da mogu brzo... Ne moraš mi sad odgovarati na pitanje. Ja moram, Ovo pitanje si zapiši i nađi odgovor na njega. I ako je moguće, nekad je moguće, a nekad nije moguće, možeš li to kvantificirati odgovorom na pitanje koliko? Nekad je moguće, kvantifikacija je korisna, ali je nekad nemoguća, pogotovo kad prodaješ usluge. Ako prodaješ stroj, možeš reći moj stroj štedi 20% više struje nego komparativni uređaj. Kad prodaješ usluge, možda nije baš tako. Vidi da li možeš bilo što kvantificirati, a u smislu bolje u odnosu od 15-20% vrijeme, novac,
šta god to bilo. Pa, Drugo, ok. znači kad odgovoriš šta to točno znači da si brza ili čemu si to točno brza i koliko, drugo pitanje na koje želiš znači odgovor jeste koja je koristi za klijenta od toga što si brza. Od toga odgovora na prvo pitanje. Daću ti primjer. Ok. Ajde, reci mi koja je korist za mene što si ti brza kad je u pitanju, ne znam, dobivanje, pomaganje oko financiranja. Evo, ne znam šta misliš točno kad kažeš da si brza. Pa da, to nisam pojasnila, mogu brzo sagledati tvoje financije, vidi di si i šta treba Ok, popraviti. Ne koja treba je mi korist toga, puno vremena. koja je korist toga za mene? Korist od toga da onda znam šta može proći Ne, kod tebe. za mene. Ako si ti takva kakva jesi, brza, šta je to za mene Znači kao da tvog ti klijenta? pa, ušteda je vremena, a druga pod jedan. Ali ne što se tiče toliko je uštede vremena koliko da mogu onda lakše doći do optimalne strukture financiranja i onda optimalna rješenja. Ne trebam tu sad neko dugo vrijeme za analizu i Sad samo vidi, ti naginješ tome da objašnjavaš koja je korist za tebe što si ti brza. korisna tebi stvar je da ćeš ti dobiti rezultat, da nećeš tu izludit se okolo, lunjati, obilaziti vrata, A da ćeš koja je dobiti korist toga za mene? da ćeš dobiti taj kredit stvarno, da neće biti krivih odluka i da ću ti e, ja pokazati da je to dobra odluka. Bravo. Vidiš kako Mađeš, kad se pitaš koja je korist koristi, odeš u dubinu opet. a Znaš, da korist ja, je da neće donijeti dok pogrešnu ja odluku. pišem, da tebe angažiram dok pišem te argumente tipa za web ili nešto ti postavljaj pitanja, Radit ćemo ja na ću tome. pitati. Ali evo ti trika, znači uvijek se pitaj koja je koristi za to i onda ćeš doći do one krajnje koristi. I treće pitanje na koje želiš odgovoriti ovdje da bi zaista bilo potvrđeno, a pazi se, može se dogoditi da ćeš ovo morat baciti u smeće ovaj argument brzina, jer nećeš biti zadovoljan sa kvalitetom odgovora koji ćeš dobiti na ova 3 pitanja. Pa da. Kako ćeš to dokazati? Materijalno, fizički, neoborivo, opipljivo, da je to zaista tome tako. Jer bez dokaza, ovo tu je ništa. A znači da ćemo baciti u smeće. A ne, ali vidi, ti možeš recimo pokazati, znaš šta je dokaz? Dokaz je od provjerene statistike do studije slučaja. Znači, možda možeš imati studiju slučaja koju ćeš pokazati nekome kako si riješila njemu to da on ne donese pogrešnu odluku. Znači, želiš imati mjerljivo pipljiv dokaz koji uključuje tuđe iskustvo, case, studiju, usporedbu koja je temeljena na podacima, stvarima i tako dalje. Ali želiš imati dokaz. Bez dokaza je to, ja ću reći starim rječnikom, tlapnja. Ništa. Dakle, zadatak za tebe jeste da se vratimo nazad na ovo, da se pozicioniraš. Ovdje nema ništa, samo da znaš. Ja to tako napravim jer mi je jednostavnije. Ali želiš definirati A, B i C, gdje si to jača od drugih, gdje si ista, gdje si slabija. I onda će fokus biti u sljedećem koraku na ovo. Da za A, za B i za C, ako ih budeš imala, odgovoriš na ova pitanja. Okay. I isto tako, ako stigneš, ne moraš ovaj tjedan, ali kroz ovo vrijeme naše suradnje bi definitivno trebalo pitati klijente s kojima si radila zašto su te odabrali. Okay. Znaš, dobit ćeš njihov rječnik. Ok, imamo još par minuta i onda ću ti sad dat, dakle, kad si mi pričala i poslala si mi svoju strategiju u jednom kratkom obliku, pričala si mi o tome po čemu si drugačija, a sad dolazimo do pitanja, znaš, i kome se strategija, pardon, ne još strategija, nego kome, mada je to dio strategije, znaš, kome ćeš ti sad sa svojim unique selling pointovima koje si ranije definirala pristupiti. Znaš, ko je to? I ti si mi rekla da postoje te ciljane skupine.
Ja sam ti rekao, zadnji put smo pričali o tome. Kada biraš tržište ili segment sa tržišta, ajmo reći da ja sad crtam upravo tvoje tržište, ovo je segment Dobro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a mogla si to regionalno, po djelatnostima, po veličini, po financijskom obujmu njihovog poslovanja. Znaš, možeš odabrati bilo koga. Ono što želiš, međutim, odabrati jeste temeljom koji su tvoji jedinstveni prodajni elementi kojim najviše odgovaraju. I druga stvar koju ćeš se pitati jeste odgovor na pitanje puno, brzo i lako. To jest gdje najlakše, najbrže i najviše može doći do rezultata. Što ne znači da će biti najlakše, najbrže, nego koji od ovih segmenata? Da li su to revizori, znaš? Da li su to privatne tvrtke? I da li njima tvoji jedinstveni prodajni argumenti odgovaraju? Znaš, možda će se oni razlikovati, jedinstveni prodajni argumenti za revizore i za privatne tvrtke. Tako da ćeš morat malo se diferencirati. Znaš, nije isto. Za velike tvrtke, za male kompanije, to je ona sad domaća zadaća koja je možda malo izostala prije početka poslovanja. A s Da, druge strane, tako je. znaš, ajde promatraj, znaš šta ću ti reći, ajde promatraj ovih 6 mjeseci kao laboratorij. Dobro. Eksperimentiranje. I šta ti sad govori ovih 6 mjeseci? Znaš, što učiš iz toga? Tako da ovo što nisi imala ne znači ništa loše, dapače, ovo je sad bila prilika da ti jednostavno istestiraš svoju ideju na tržištu, očito ona fercera, donosi koristi, sad je vrijeme da se strateški pozicioniraš. I kažeš koja skupina sa tržišta je odgovarajuća za moje argumente i gdje ću dobiti puno, brzo i relativno lako neke rezultate. I još jednu stvar ću ti sugerirati, kada budeš ovaj video gledala, ja se nadam da hoćeš, još jednom. Ovaj hoće. Znaš, obično ljudi imaju onu ideju da idem ih nekako kategorizirati. A klijent, B klijent, C klijent u smislu njegovog potencijala. I to je u redu. Ja bih dodao još jednu stvar. A to je da definiraš kriterije po kojima ti je određeni klijent relativno dostupan ili nije, ili koliko je realna moguća suradnja. Znaš, recimo jedna je da kažeš veličina. Mali, srednji, veliki. Drugo je njihova organiziranost kao firme. Znaš, jedno je raditi sa dobro organiziranom firmom, drugo je raditi sa nekom firmom koja je salata od poslovanja. Treće je, znaš, lanac odlučivanja. Velik, mali. Četvrto je njihova likvidnost. Znači, na taj način gledaš isto neku firmu i da li ti ulazi u neku košaru jabuka u kojoj želiš zagristi. Kad to znamo, onda ono što želiš, a to ćemo također pričati, kako im se obratiti, kojim putem. Ok. Tako da znaš, ovim putem ja kroz neko vremensko razdoblje planiram doći do tih i tih ljudi. Kako doći do ljudi, to ti praktički znači sljedeće. Znaš, ako je ovo ne radim s njima, ovo je radim s njima, ono što želiš definirati je, ok, kojim kanalima ću se ja njima obratiti, kojim alatima, kako bi ih, ako su ovo oni, kako bi ih mic po mic, zašto mi sad, kako bi ih mic po mic, zašto mi sad nećeš kretat? Pomicala. Ok. To je od telefonskog razgovora, maila, ne znam, sastanka, newslettera, znaš, to su svi ti alati, kanali koji ti pomažu da ti kroz neko vremensko razdoblje njih dovedeš tu. Ono što ljudi obično rade je, ja sam poslao mail i čekam da mi se jave. Ili nazvao sam ih jednom i sad ćemo vidjeti šta će biti. Ali ono što ti želiš je imati čitav niz alata koji međusobno dovode do toga da oni prije ili kasnije postanu tvoji klijenti. I još jednu stvar moraš uzeti, ili ja moram uzeti u obzir zajedno s tobom, je koliko ti u prosjeku traje prodajni proces.
Recimo, kod mene ti to traje od mjesec do 6 mjeseci. I ja znam da ja negdje u tom razdoblju moram biti aktivan. Ti sad gledaš koliko kod tebe traje prodajni proces. Da li je to nešto se završava u 2 razgovora ili će to trajati 3 mjeseca i 10 razgovora? Dobro. To ćeš nekako ekstrahirati iz ovog svog iskustva do sada. Tako da ćemo mi onda sljedeći put, kada se budemo družili, posvetiti naš razgovor u 2 smjera, a to je, ajmo početi raditi na taktikama za prodajni razgovor i onim umjećima, a drugo je, ajmo sad početi raditi na implementaciji, to je definiranju ostatka implementacije ove strategije. Jel ti je još uvijek drago što si se javila na prodajni makeover? Da, je. Onda je i meni drago. Ono što ti mogu reći za kraj je da, a nadam se da si ti to vidjela, da imaš odlične reflekse, jako ćemo lijepo znati s njima raditi, riješit ćemo se stvari koje su suviše, nisu tako dramatične i usvojit ćemo one stvari koje ti nedostaje da ti bude lakše. Barem što se tiče prodajnog nastupa. Može, hvala ti. Kako ti je bilo danas? Pa, odlično, jer ja sam očekivao da ćemo samo raditi u ovom prodajnom makeoveru na prodajnom nastupu. Nisam očekivala da ćemo uključivati i strategiju i pozicioniranje i šta je još ogroman edit value, tako da je to je ono, kako se kaže. Da. Pa znaš šta, inače ja to i ne radim, ja sam uglavnom čovjek koji je fokusiran na prodajne vještine, a nekako me je iskustvo naučilo da možeš imati ne znam kakve prodajne vještine, ali ako strategija i ove druge stvari nisu kako treba, onda prodajne vještine ne donose dovoljno koristi. Jer se obraćaš pogrešnoj skupini sa pogrešnom informacijom, pogrešnim argumentima, tako da je ja bila stvarno da napravimo makeover i prodaje, i ponude, i strategije, i nastupa, i svega. Da, ali ovo je baš priprema prava, šta bi svako trebao napraviti zapravo prije nego što otvori biznis. Možda i očekaj pogled ovaj naš video našeg druženja. Pa da. Dijana, hvala ti najljepša na tvom vremenu. Dragi gledatelji, ja se nadam da je vama bio koristan i ovaj video i video koji smo objavili prošli tjedan. Vratite nam se svaki tjedan na YouTube da vidite šta se događa u PTC prodajnom makeoveru sa Dijanom i sa Adrijanom. Hvala najljepša Dijana, vidimo se sljedeći ponedjeljak. Danijel, hvala tebi isto. Ja jedva čekam. Također, pozdrav!